Brzi tehnološki napredak stvara potrebu za kontinuiranim stjecanjem novih vještina i kompetencija. Kako bi budući mehatroničari razvili ključne kompetencije potrebne tržištu rada, u kontekstu rastuće industrije 4.0 pokrenut je projekt koji će to i omogućiti. Ciljevi ovog projekta su da razradimo tri kurikula između tri partnerske škole koji će biti kombinirani, znači, sa učenjem na daljinu i sa učenjem uživo uz pomoć jedne posebne tehnike KLIL, znači gdje će učenici, to jest naše kolege, moći predavati i na engleskom jeziku, to jest na stranom jeziku i na hrvatskom, a budući da se radi učenicima tehničkih škola, ovo je tako dobro razrađena tehnika da bi oni mogli pratiti i, znači, paralelno Estonci, paralelno Hrvati i paralelno Portugalci. Prvi od tri transnacionalna sastanka održan je u elektrostrojarskoj školi u Varaždinu. Nažalost, pandemija COVID-19 onemogućila je dolazak svih partnera, pa su aktivnosti održane u hibridnom obliku, dio uživo, a dio putem Zoom platforme. Na tom sastanku smo zapravo dogovarali i predstavili cijeli projekt, prošli sve aktivnosti koje nas očekuju u sljedeće dvije godine, što ćemo raditi i tako dalje. Znači, u tih dvije godine naši profesori će ići na tri edukacije u ove partnerske zemlje, kao što sam rekao, a na kraju projekta će naši učenici biti ići u Portugal i u Estoniju, a mi ćemo biti domaćini Estoncima i Portugalcima kod nas. A rezultati projekta, kao što sam rekao, bit će komparativna analiza situacije u ovoj industriji 4.0, bit će kurikul i metodološki priručnik za ovakve i slične druge predmete koji se mogu na taj način razraditi. Partneri iz Estonije posjetili su Centar za nove tehnologije te školsku televiziju i radio Novi Val. Definitivno, po završetku ovaj program otvara nove mogućnosti. Kao što mogu primijetiti, pokazuje nam, na primjer, način na koji se poučavaju učenici u drugim zemljama, te kako možemo primijeniti iste metode u našoj školi. Sve što je ovdje povezano s medijima zapravo treba uzeti u obzir i kod našeg kurikula. Partneri iz Estonije su iz Tartua, drugog najvećeg estonskog grada i iz najveće škole koja obrazuje 3000 učenika, u vrlo velikom broju različitih obrazovnih programa. Razvit ćemo vrlo zanimljiv kurikul kako bismo proširili znanje i vještine naših učenika u području mehatronike, ali ne samo mehatronike, nego i u robotici, te u upravljanju pametnim kućama i novim tehnologijama. Mislim da je to vrlo važno za našu školu, za naše učenike. Partneri iz Estonije ugodno su iznenađeni onim što su vidjeli u elektrostrojarskoj školi. Izvanredno je ono što smo vidjeli, toliko divnih mjesta, počevši od školske televizije koja je stvarno nešto posebno, ali znam i za vašu vrlo visoku razinu poučavanja u području elektronike i mehatronike. Budući da nisam stručnjak u tome, mogu samo gledati i primijetiti visok standard. Osim škola, u projektu sudjeluju i dvije nevladine udruge. Jedna je Svima iz Zagreba kao naš dugogodišnji partner sa velikim iskustvom u projektima vezanima na edukaciju, koja je podnijela jedan veći dio napora u vezi ovog projekta, i jedna udruga iz Poljske koja, znači, su eksperti za ovu CLIR tehnologiju, tako da će oni, znači, nama kao tim strukovnim centrima pomoći da to što bolje, što lakše implementiramo. I to je jedan dobar vid suradnje sa nevladinim sektorom da nam zapravo pomogne na podizanju kvalitete edukacije naših đaka, a i đaka u EU. Osim stjecanja novih znanja i vještina, projekt će omogućiti upoznavanje različitih kultura te sklapanje prijateljstava.